Poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Dobra vam večer. Najistočniji grad u zemlji, biser Dunava i kontinentalne Hrvatske, grad Vina i starina, proslavio je svoj dan i blagdan nebeskog zaštitnika svetog Ivana Kapistrana. U organizaciji Fakulteta hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu od 20. do 22. listopada održava se znanstveni skup posvećen stvaralačkom opusu Nikole Andrića. U proizvodnji suhomesnatog proizvoda veliku ulogu ima kvalitetna začinska paprika. U tijeku je spremanje paprike u sušaru jer svinjokolje u Slavoniji samo što nisu. U tehničkoj školi Ruđera Boškovića Vinkovci održan je drugi robodan. Posjetitelji su mogli uživati u malom sajmu robotike, a pripremili su ga učenici zajedno sa svojim profesorima. Kako su se igrali i čime su se zabavljali naši stari? Nekadašnje popularne igre oživjele su odgojiteljice dječjeg vrtića Stribor, koje su organizirale i pripremile tradicijske igre. Najistočniji grad u zemlji, biser Dunava i kontinentalne Hrvatske, grad Vina i starina Ilok, proslavio je svoj dan i blagdan nebeskog zaštitnika svetog Ivana Kapistrana. U programu obilježavanja upriličena je svečana sjednica gradskog vijeća održana u dvorani Nikole Iločkog u gradskom muzeju smještenom u dvorcu Odeskalki, koja je uz predstavnike grada nazočio i zaslanik predsjednika vlade i zamjenik vukovarsko-srijemskog župana Franjo Orešković. Govora je da kako bilo o provedbi projekata i kvaliteti života građana Iloka, među kojima ima pojedinaca koji su djelovanjem u raznim područjima pronijeli ime svoga grada. Najzaslužnijima su dodijeljene nagrade i priznanja. O nadaleko poznatoj ljepoti i gostoljubivosti grada Iloka mnogi su već čuli, a kako se danas živi u najistočnijem gradu u Hrvatskoj najbolje znaju naravno Iločani. Ovo je jedan grad iznimno velike povijesti, grad u koji kako građani Hrvatske, tako i stranci rado dođu, ali nažalost za nas žitelje grada, kako za državnu vlast, tako i za privrednike, daleko smo i to se jasno vidi na svakom koraku. Pitomi gradić u Srijemu, okružen obroncima Fruške gore i nepreglednim vinogradima, zasluženo sve više pronalazi svoje mjesto na turističkoj karti Hrvatske, no oni koji su ga odabrali za život i ostali u njemu žive hrvatsku svakodnevicu. Stari žive teže. Skupoća je i, kako bi rekao, puno se ulaže u neke stvari u koje ne bi trebalo. One osnovne stvari se slabo ulaže. Ilok je proslavio svoj dan i blagdan nebeskog zaštitnika svetog Ivana Kapistrana, a u okviru programa obilježavanja u dvorani Nikole Iločkog u Gradskom muzeju upriličena je svečana sjednica Gradskog vijeća. Godinu i pol dana rada u Gradskom vijeću, evo kroz svoj govor sam rekla, nastojimo zaista racionalno rasporediti financijska sredstva jer su ona uvijek ograničena. Nastojimo uvijek to sve transparentno prikazati prema našim građanima jer oni upravo su ti koji kreiraju naš proračun, koliko nas ima, toliki nam je proračun. Na svečanoj sjednici najzaslužnijim građanima grada Iloka dodijeljene su nagrade i priznanja. Plaketa grada Iloka za životno djelo uz medalju i novčanu nagradu dodijeljena je Branki Šulc za svekoliki doprinos razvoja grada Iloka na području kulture i kulturne baštine. Moji putovi su cijelog moga života koji nije tako kratak vodili kroz ili u Ilok i naravno krajnje odredište će biti moj grad Ilok. Ono što mene veseli je da grad Ilok ide dalje, da se obnavlja baština koju smo još 97. kad je bio Ilok u vrlo lošem stanju i neokupiran u vrijeme UNTAES-a, otpočeli sa istraživanjima, kako arheološkima, tako konzervatorsko-restauratorskima i brojnim arhivskima i ostalima.
Svečanoj sjednici održanoj povodom Dana grada nije nazočila iločka gradonačelnica Marina Budimir, na što se osvrnuo jedan od gostiju, počasni građanin Iloka, doajen hrvatske politike Vladimir Šeks. Da se gradonačelnica ne pojavi na svečanoj sjednici povodom Dana grada je neprimjereno, jednostavno. Ja vjerujem da će se taj konflikt i sukob koji postoji, a koji se negativno odražava na razvoj Iloka, da će se on u bliskoj budućnosti i razriješiti. Izaslanik predsjednika vlade i zamjenik vukovarsko-srijemskog župana Franjo Orešković uputio je čestitke Iločanima povodom njihovog dana. Dubrovnik istoka, kako zovu Ilok, on s pravom nosi taj naziv, jer zbog svoje prirodne ljepote i položaja on je naš delicium mundi. U kulturno-umjetničkom dijelu programa uzvanici su uživali u vokalnoj izvedbi ženske pjevačke skupine Iločke druge. Svoju životnu priču Ilok je upakirao u turizam i vinograde, nastojeći ga korak po korak graditi i na zemljopisnoj karti brendirati kao biser s istoka Hrvatske. U organizaciji Fakulteta hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu u povodu 155. obljetnice rođenja i 80. obljetnice smrti Nikole Andrića od 20. do 22. listopada održava se znanstveni skup posvećen Andrićevom stvaralačkom opusu. Skup je započeo u Zagrebu, nastavljen je u Vukovaru, a završit će u Pečuhu. Ovaj rođeni Vukovarac bio istaknuti hrvatski jezikoslovac, književni povjesničar, folklorist, komparatist, teatrolog, čovjek koji je iza sebe ostavio bogato nasljeđe u brojnim znanostima. Ovo je 19. po redu znanstveni skup posvećen jednom od uglednika hrvatske kulture, povijesti i književnosti. Ovaj, posvećen Vukovarcu Nikoli Andriću, započeo je u Zagrebu. Znanstveni razgovori na temu Andrićevog opusa nastavljeni su u Vukovaru, a okončani će biti u Pečuhu. Što u Zagrebu, što u Vukovaru, što u Pečuhu, treći dan, 30 znanstvenika iz svih hrvatskih sveučilišnih sredina, a iz inozemstva, iz Italije, iz Mađarske, iz Bosne i Hercegovine, govoriti o Nikoli Andriću. Sljedeće godine, kako se moglo čuti, bit će izdan zbornik o Nikoli Andriću koji će sadržavati sve znanstvene radove, ali i cjelovitu bibliografiju. Ako nikad do sad takva nije objavljena i literaturu o Nikoli Andriću. Kako ga je Iso Velikanović nazvao, on je Parižanin s Vuke. Školovao se na Sorboni, a doktorirao u Beču. Bio je dramaturg Hrvatskog zemaljskog kazališta u Zagrebu i jedan od osnivača te prvi upravitelj HNK u Osijeku. Pokrenuo je 1913. popularnu zabavnu biblioteku i bio njezin glavni urednik sve do smrti. U tome razdoblju u njoj objavljeno više od 600 svezaka, uglavnom prevedenih romana, ali i domaće beletristike. Podug je spis onoga iza čega stoji lik i djelo Nikole Andrića. To su rezultati i rad za nekoliko ljudi, a ne samo za jednoga. I eto, to je možda najveća poruka. Treba raditi za svoj narod, voliti svoj narod. To je njegova bila maksima cijeli život i pritome je u brojnim znanostima ostavio vrijedne rezultate. Ono što je nama velika čast i veliko zadovoljstvo da se upravo ove godine održava ovaj skup i upravo posvećen gospodinu Andriću, upravo u godini kada smo mi završili obnovu jedine neobnovljene škole, osnovne škole u gradu Vukovaru, koja upravo nosi ime po Nikoli Andriću. Zadovoljstvo i čast je danas biti Vukovarcem, jer grad Vukovar se ponosi brojnim Vukovarcem, a Nikola Andrić je samo jedan od njih. Pokrovitelj znanstvenog skupa o Nikoli Andriću je Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, razred za književnost.
Prelazimo na teme iz poljoprivrede. U proizvodnji suhomesnatog proizvoda veliku ulogu ima kvalitetna začinska paprika. 5 tona ovog začina, ovih dana vrlo traženog na tržištu, proizvešće gospodarstvo Marić u Vrbanji. Unatoč suši, solidan je prinos paprike, za čiji će kilogram trebati izdvojiti 25% više novca u odnosu na prošlu godinu. U tijeku je spremanje paprike u sušaru jer svinjokolje u Slavoniji samo što nisu. Valja ubrati svaku koja je ostala na njivi. Ovako ubrane će put sušare kako bi za najviše mjesec dana, kada će uslijediti sezona svinjokolja u Slavoniji, bila spremna za mljevenje i stavljanje na tržište. Mi imamo svoje tržište, znači oni su se, što se tiče toga, malo više probili, ali i u Slavoniji se sije paprika isto, znači je kvalitetna i prinosi su isto dobri, tako da ništa mi ne zaostajemo što se tiče toga za baranjskom paprikom. Sve o proizvodnji i načinu uzgoja ljute i slatke začinske paprike u Slavoniji obitelj Marić iz Vrbanje ima u malom prstu. Već 17 godina se bave ovom povrtlarskom proizvodnjom u kojoj su stekli mnoga iskustva. Mi direkt sijemo sjeme u zemlju i ide navodnjavanje, znači dok ne nikne. Poslije se još jedno 3-4 puta zali. Sve zavisi zapravo, ako bude kiše ne mora se navodnjavati. Ali ove godine su pumpe radila punom parom? Ove godine smo mi navodnjavali, ali nije to baš nešto puno pomoglo zbog velike temperatura. 7 hektara znači imamo ove godine začinske paprike. Očekujemo prinos neki zbog suše i velikih temperatura. Malo će podbaciti nekih cirka oko 5 tona bi trebalo biti gotove paprike. Što se tiče rezultata, zadovoljni smo u odnosu kakva je godina i kakve su ostale kulture, sa paprikom smo zadovoljni. Što to znači? Pa ima solidan prinos koji smo mi očekivali, kvaliteta je vrlo dobra, tako da smo eto zbog toga jako zadovoljni. Kvaliteta nam je biti najbitnija od svega, a količina koliko bude, bude. Ima zelene paprike, ovo što je bilo zrelo, to smo obrali. Znači, biće dobar urod. Pa bit će dobar urod, a ovo što je sad zeleno, znači to neće sazreti, jer nisu više temperature, one ko u ljetu da ona može sazreti. Znači vremenski vegetacija je, ne može. Ovogodišnja je suša evidentno ostavila traga na urodu. Lijepa, a zelena. I kao takva, nažalost, ne može se ubrati i iskoristiti za sušenje i mljevenje. Mi imamo navodnjavanje, ali jednostavno kad su prevelike temperature, kad je vani 50 stupnjeva, biljka ne funkcionira. Znači, možete je zaliva koliko će, ona jednostavno ne raste. Znači, sad je narasla u zadnji mjesec dana više nego što je rasla cijelo ljeto. Ali sad ne mogu plodovi sazriti jer je ipak mala temperatura i nema toliko sunčevih sati kao prije. Na 700 hektara Marićevi posijali 2 mađarske sorte. Ručni rad je neizostavan u uzgoju, a ponajviše se koristi u berbi. I ove će godine, kažu, proizvesti slatku i ljutu, dimljenu te tucanu papriku. Sad kad se ona obere, ide na sušenje nekih 15 dana, melje 7 puta, onda stoji nekih 10 dana, onda se melje drugi puta, isto malo stoji, onda se melje treći puta, onda ide tek na pakiranje. Znači nekih mjesec dana traje proces od branja do pakiranja. Raste cijena svega, tako i začinske paprike, bez koje se ne mogu napraviti slavonski suhomesnati proizvodi. Cijena za kilogram u odnosu na prošlogodišnju bit će veća i za 25%. Nije sve ošlo gore, toliko radna snaga nam je otprilike ostala ista, gnojivo i gorivo nam je ošlo 3 puta gore, struja je ošla gore, znači to su energenti koje mi koristimo u proizvodnji paprike, oni su jako puno poskupili. Potražnje će biti? Hoće. Već ima jako puno potražnje, u biti imamo jako puno starih kupaca koji su već zvali, zagovorili robu, imamo isto tako i novih kupaca svake godine. Uglavnom, znači niko ne odustaje, kogod je kupio, svi su zadovoljni, ne gleda se toliko cijena, najviše se gleda kvaliteta proizvoda. Što znači da svinjokolja još uvijek ima, svinjokolje se još uvijek rade ovdje? Jeste, rade se svinjokolje i jako se puno koristi paprike baš u domaćinstvu, kućanstvima, a najviše svinjokolje. Sad kad se obere ovo još što ima, izmalčirat ćemo i onda će se sijati pšenica. A paprika ide znači na drugu parcelu, jer svake 4 godine znači mijenjamo da ne bude radi plodoreda. Sve što uberu završit će ovdje u sušari. Potrošnja električne energije bit će na visokoj razini, baš kao i na dolazeći račun za ovaj energent. Poskupljenje struje odrazit će se i na cijenu krajnjeg proizvoda, bez kojega, ponovimo, nema proizvodnje kvalitetnog kulena, kulenove seke i kobasice.
U tehničkoj školi Ruđera Boškovića Vinkovci održan je drugi Robodan. Posjetitelji su mogli uživati u malom sajmu robotike, a pripremili su ga učenici zajedno sa svojim profesorima. Pokazali su da idu korak s vremenom jer robotika više nije daleka budućnost, ona je sadašnjost, a sve više zanimanja u kojima će roboti, ako ne potpuno, a onda barem djelomično, zamijeniti ljude. Robotika je razlog zbog kojega je Dominik upisao tehničku školu. Izrada robota, njihova funkcija i način na koji rade oduvijek su ga, kaže, zanimali. Na sajmu robotike predstavio je Đuro. Ovo je Đuro, žiroskopski robot. Znači, radi na principu žiroskopa, zato on ne pada, nego drži ravnotežu. I na svojoj desnoj ruci ima senzor boje. I od ovih 4 boja, on ovisi koju boju prepozna, on će napraviti neku stvar. Đura je sastavljen od Legića, kao i robot do njega, kojega je predstavila udruga Lokus Vinkovci. Njihov robot ima senzor za boje i razvrstava ih. Robodan u tehničkoj školi Ruđera Boškovića posjetili su i učenici osnovnih škola. Kako ti se sviđa ovaj Robodan? Pa, sviđa mi se, dobro. Zašto? Pa, imaju ovako stvari za igrati to, dobro. Ovako, svim zatvarate, svim otvarate. Ovo je kontroler, voze se stvari. Je li teško? Robotić. Nije lijepo su to učenici objasnili. Zapravo jako jednostavno i jako zanimljivo. Koliko je to jednostavnije ipak njima koji su generacija koja je doslovno rodila se s mobitelima u ruci? Pa sigurno jeste, jer da mene pitate, mada nisam jako star, ali da me pitate da programiram ovako nešto, ne. Šira javnost za tehničku školu iz Vinkovaca čula je za vrijeme pandemije kada su samoinicijativno na 3D printerima izrađivali vizire. Na Robodanu prikazali su printanje vaze i prigodnih privjesaka. Ovdje vam je praktički samo vrijeme ograničenja, znači mašta može svašta, je samo je pitanje da li imate dovoljno vremena u životu to isprintati sve. Vi imate djecu koja sebi kupe kod kuće 3D printer i rade čuda, znači koje ideje imaju, to je nama odraslima nezamislivo tako. Odraslima je nezamislivo, no novim generacijama nezamisliv je život bez moderne tehnologije kojom su doslovno okruženi od rođenja. Robotika je već dio sadašnjosti, a ovi mladi ljudi spremni su i za njezin razvoj u budućnosti. Tu će se otvoriti sad najviše posla u kojem će moja generacija moći raditi. I zbog toga nam je ovo zapravo sve vrlo bitno da znamo. Vjerujem da će to postati onak digitalna stvar gdje minimalna ljudska radnja će zapravo onak. Mi ćemo utjecati što manje možemo, a robot što više. Robodan jedna je od aktivnosti u sklopu zajedničkog projekta ELPROS koji će iznjedriti regionalni centar kompetentnosti čiji su nositelji tehnička škola Ruđera Boškovića i elektrotehnička i prometna škola iz Osijeka. Radi se i na novom kurikulumu, implementiranju novih zanimanja na tržište rada. Od, ne znam, artificial intelligence do različitih tehničara za robotiku, gamera, znači novih zanimanja, ovih starih nama poznatih elektrotehničara, tehničara za mehatroniku i tako dalje. Nije slučajno da je tehnička škola Vinkovci odabrana za sudjelovanje u ovom projektu. Velika je to stvar za tehničku školu Ruđera Boškovića, jer su uspjeli drugi puta organizirati Robodan. Imamo mogućnosti vidjeti što sve naši učenici uče kroz godinu, prezentirati svoje znanje iz robotike, programiranja, gaminga. Mi ne bi bili partner regionalnom centru kompetentnosti da nismo, ja bih rekao, možda i najbolji možda u Hrvatskoj po pitanju opremljenosti, a i po pitanju iskustva u radu sa takvom opremom. To su pokazali i na ovom Robodanu, a njihovu kvalitetu prepoznaju i osmaši. Već godinama, naime, svi njihovi smjerovi popunjavaju se u prvom upisnom roku. I dok je robotika itekako zanimljiv hobi za mlade, kako zabaviti djecu bez ekrana, mobitela, kupovnih igrica? Kako izraditi igračke pomoću materijala dostupnih u prirodi? Lijepo, baš onako kako su to radili naši stari. A čime su se igrali i kako je nekada izgledalo njihovo slobodno popodne s prijateljima na ulici, dočarale su odgojiteljice dječjeg vrtića Stribor, koje su organizirale i pripremile tradicijske igre u kojima su uživali i mališani i njihovi roditelji. Vinkovačke jeseni su prošle, ali tradicijske igre tek su počele. Živjeli. Dakako, nije domaća šljivovica, ali je odličan sok od jabuka.
u kojem su kao i u kruhu s masti paprikom i brojnim starinskim igrama uživali brojni mališani koji su u pratnji svojih roditelja došli na tradicijske igre u dječji vrtić Stribor. Kako smo se mi nekad vozili sokakom, po prašini i svemu, mi smo ovdje napravili jedan sokak i kolica kojima se djeca vozaju. Vidim da baš uživaju. Baš uživaju. Tena i njezina prijateljica uživale su u igri s jednom starinskom igračkom koja je posljednjih godina ponovno postala popularna među djecom. A svoj primjerak Tena kaže ima i kod kuće. Ja sam s krilima kad mrdaju kotače. Jel ti se zabavno igra s tim? Da. Imam i kod kuće. Stvarno? Da. Voliš? A što još voliš igrati? Pa povlači tuže. U čemu su se okušali i njezini vrtički prijatelji. A s druge strane dvorišta prizor kakav je na ulicama nekad bio uobičajen. Uhvatimo se za noge pa onda na rukama hodamo. Da. Teško hodati na rukama? Ne. Stvarno? Da, samo nas drži za noge pa rukate, pa hodate na nogama. I ne bole ruke od te? Ne. Basom krštenje u ove rupe. I kako ti ide? Dobro. Jel ti se sviđa ova igra? Da. Zašto? Zašto je jako dobra i malo je teško i tako. Brojne zanimljive igre uz nezaobilazne rekvizite, kestenje, klipove kukuruza i sjeno, koje se Ladi i njezinim prijateljima baš svidjelo, a zajedno sa svojim mališanima uživali su i roditelji. Odlično je, lijepo su organizirali, evo djeci je zabavno. A upravo je to i bio cilj tradicijskih igara, da se djeca zabave bez ekrana, televizora i modernih igračaka, jer nisu ovi krajevi poznati samo po napjevima, zlatovezu i narodnom ruhu, već i po maštovitosti utkanoj u stare igre, koje i danas žive u sjećanjima naših mama, baka i djedova. Odlučili smo se na ove igre baš iz razloga s toga što su djeca najčešće u kućama, zatvoreni u stanovima, a htjeli smo zapravo vratiti djecu u prošlost da vide kako smo se mi nekad u našoj mladosti igrali. Zapravo htjeli smo im približiti da se može igrati i bez kupovnih igračaka, da sve što nam treba zapravo za igru se nalazi se u prirodi i da se to može iskoristiti za igru. Što su djeca na najbolji mogući način uz pomoć vrijednih odgojiteljica koje su sve pripremile i usvojila, a za sudjelovanje na tradicijskim igrama, kako to i priliči, malim sudionicima dodijeljene su i medalje. I bilo je ovo sve u dnevniku prije odjave. Podsjećamo na vijesti koje su obilježile dan. Najistočniji grad u zemlji, biser Dunava i kontinentalne Hrvatske, grad vina i starina, proslavio je svoj dan i blagdan nebeskog zaštitnika svetog Ivana Kapistrana. U organizaciji Fakulteta hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu od 20. do 22. listopada održava se znanstveni skup posvećen stvaralačkom opusu Nikole Andrića. U proizvodnji suhomesnatog proizvoda veliku ulogu ima kvalitetna začinska paprika. U tijeku je spremanje paprike u sušaru jer svinjokolje u Slavoniji samo što nisu. U tehničkoj školi Ruđera Boškovića Vinkovci održan je drugi robodan. Posjetitelji su mogli uživati u malom sajmu robotike, a pripremili su ga učenici zajedno sa svojim profesorima. Kako su se igrali i čime su se zabavljali naši stari, nekadašnje popularne igre oživjele su odgojiteljice dječjeg vrtića Stribor, koje su organizirale i pripremile tradicijske igre. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.